Fiskultura je drugačiji koncept vježbanja i svoje mjesto našli su u poslovnom centru grada Zagreba. Što muči njihove klijente i kako rješavaju njihove probleme, govori nam idejna začetnica ovog projekta. Malo je stručnjaka u bilo kojem poslu koji stvarno čine iskorak naprijed za svoju branšu, koju prepoznaju mnogi klijenti. U specifičnom poslu, kakav je briga o tijelu, fiskultura nudi nešto drugačije. Koncept urbanog treninga, koncept životnog projekta, ne pripada niti jednoj službenoj tehnici i nije ograničen nekim propisanim pravilima, nego koristi kretnje koje funkcioniraju u domeni zdravlja, posla, slobodnog vremena i života. Takvi pokreti onima koji ih rade omogućuju da se bave zdravljem i oblikovanjem tijela i da ih prilagode onome što žele postići. Pa mi zapravo u samom našem nazivu imamo koncept urbanog treninga. To je jako simpatično, u jedan bliski prijatelj komentirao što postoji seljački trening ako ti imaš urbani. Da, prepoznat će se taj koji mi to rekao. Zašto urban? Zato što se zapravo posvećuje čovjeku u ovom sadašnjem vremenu, u ovom gradskom životu gdje je sve užurbano, nema se vremena ni za pojest, nekakav topli skuhani obrok. Tako da smo svi na nekakvim brzim rješenjima, quick fixevima. Tu se čovjek dosta pogubi, pogubi se u svojim obavezama, jel? Pogubi se u tom stresu. I naravno da jest nešto možda što mu je zadnje na pameti, tijelo vježba, odnosno vraćanje nekakvom prirodnom pokretu, ali u biti sve dođe na naplatu. Ako se sjedi po 16 sati za kompjuterom, za monitorom, jel? Neminovno je da kralježnica jednostavno propati. To je problem koji nije specifičan samo za poslovne ljude, nego toga ima i kod djece koje dobar dio dana provode u klupama, pa je dobro potaknuti sve na neke neuobičajene načine rada koje će aktivirati tijelo. Kažem, ovdje se jako posvećuje pažnja na kvaliteti. Jako isto tako pratimo što se zbiva u svijetu fitnessa, odnosno u svijetu znanosti, jel? Što se tiče naše struke. Nekakva stara pomodna pravila više ne igraju igru, jel? Dakle, nekakvi fitness programi koji su prije nekakvih 5-6 godina bili u nekakvom visokom piku, sada jednostavno se vidi da se čovjek treba vratiti sebi, treba se educirati o svom pravilnom držanju, o svojoj pravilnoj posturi, kako da pravilan životan pokret napravi u svojoj svakodnevici. U fiskulturi i na grupnim i na individualnim treninzima svaki klijent dobije poseban tretman. Tako je, fokus na mjest na pojedincu, ali i u grupama je fokus na pojedincu, zato što je jako mali broj upisanih polaznika, dakle 6 maksimalno, gdje instruktor zaista ima i vremena i mogućnosti vidjeti svakog od vježbača. Fokus nije samo na motoričkim sposobnostima, nego i na čovjeku i njegovim osjećajima toga dana. Ako je to stresan dan, pun sastanaka, naravno da nećemo tada izvoljevati na podizanju forme, jel? Nego ćemo raditi na nekakvim vježbama koje energiziraju tijelo. Mnogi od klijenata koriste upravo blizinu svog radnog mjesta kako bi rupu u rasporedu iskoristili za vježbanje. Svijest o potrebi vježbanja čini se da se budi i sve više onih koji vježbaju. No, je li to zapravo tako? Gledajući ljude možda na cesti u kafićima, svijest o pravilnom držanju i kretanju još jednostavno nije takva. Nekakvim pauzama za ručak, da, jede se brza hrana i ispijaju se kave u nekakvim razgovorima, a možda to nekako vrijeme od sat vremena, 45 minuta, gdje bi čovjek možda mogao potaknuti svoje tijelo, napraviti nekakvu tijelovježbu. Oni koji brinu za svoje tijelo najčešće su sami poduzetnici koji brinu za sebe, dok s druge strane briga o tjelesnom stanju zaposlenika gotovo nikada nije u fokusu tvrtki. Ova nekakva šira priča, mislim da bi mogao biti veća podrška od strane nekakvog vrha, da se tim ljudima omogući da je nekakva pauza za ručak duža, da čovjek obavi objed ili da obavi nekakvih svojih sat vremena, ono što kažeš, ili šetnje ili bilo kojeg organiziranog načina vježbanja. Mislim da bi tu ima prostora za razvoj. I zaista aludirala bih na vodeće ljude da tako nešto omoguće svojim zaposlenicima, jer znanstveno je dokazano da je tada efektivnost na poslu puno veća. Iako se svijest mijenja, još uvijek većina nas koristi pauzu da ništa ne rade i da se napuni teškom hranom. Mislim da je i
taj način života gdje je sve izuzetno brzo, gdje je sve na moraš, gdje je sve na klik, gdje je sve odmah, odnosno jučer, da to stvara jedan pritisak na način da ljudi bježe kući u odmor. Znači da je odmor i punjenje zapravo kauč i televizor, a ne da je odmor i punjenje nešto gdje će aktivirati svoje mišiće, gdje će potaknuti cirkulaciju. Jeste li za daljinski i kauč ili za fizkulturu? Odluka je na vama, no tijelo će vam to sigurno zapamtiti.